prije dvije ili tri godine presvukli komplet sjevernu veznu cestu i zapadnu veznu cestu. Isto investicija preko 10 milijuna kuna, to je investicija Hrvatskih cesta. Znači, nakon našeg razgovora da postoje problemi na pojedinim dionicama te ceste, odlučili su ovaj komplet sjevernu i zapadnu veznu cestu presvući ovaj, i to je, tada se sjećate, odrađeno praktično u noćnim satima. Znači, preko dana se nije radilo, radilo se u noćnim satima. Dalje, kad pričamo o toj suradnji, doćemo sad uskoro na sami najveći roter u gradu Slavonskom Brodu, investicija od 15 milijuna kuna, investicija Hrvatskih cesta, a to je u stvari prva faza produžene Svačićeve ulice koja će ići preko PZC-a Olivine do Kauflanda, a ovih dana bi trebala biti izdana i građevinska dozvola za sjeverne trakove Svačićeve ulice, znači od Gubčeve do Halajka, sa velikim kružnim tokom kod autobusnog kolodvora. Za one koji ne znaju, znači u ovoj trasi produžene Svačićeve ide još jedan kružni tok, a to je na Olivinoj ulici. Zbog čega to rade državne ceste? Vi znate da je sjedište Hrvatskih cesta u dvorištu praktično PZC-a, znači njihov izlaz velikim kamionima mora biti na državne ceste. Zbog toga je to dio državnih cesta. Ovdje je još jedna stvar, ovaj semafor je isto tako postignut dobrom suradnjom Hrvatskih cesta grada Slavonskog Broda, znači ovaj mjerač brzina i ovaj paljenje crvenog svjetla, znači to smo odradili s Hrvatskim cestama.